na samo ono naš što. A ne, samo dodatak. Moram reći da smo doista na početku same školske godine bili svjesni da bez inputa materijalnog i pitanja rješavanja položaja zaposlenika u sustavu obrazovanja bili na neki način primorani na sve industrijske akcije kako bi poboljšali materijalni i društveni status svih zaposlenika u sustavu obrazovanja. Iza nas je dugi put, no ono što je važno da s današnjim danom, ovim potpisom, rješava se barem dio zaostajanja plaća u sustavu obrazovanja, rješava se pitanje zaposlenika u sustavu obrazovanja, a ono što je bilo benefit u ovim dijelovima razgovora upravo s premijerom i predstavnicima Vlade Republike Hrvatske je da smo mogli iznijeti svu problematiku zaposlenika u sustavu obrazovanja, upoznati ih sa problemima koje na neki način svakodnevno muče zaposlenike u sustavu obrazovanja i što je Vlada Republike Hrvatske itekako prepoznala da je ovo moment ne samo pitanja rješavanja materijalnog statusa, nego i društvenog statusa, ali i svih problema koji postoje u sustavu obrazovanja. Mislim da smo napravili dobru platformu razgovora, dijaloga, da u buduće kao socijalni partneri možemo zajedno rješavati sve probleme na koje ćemo naići u sustavu obrazovanja, a naravno i kao partner rješavati promjenu uredbe o koeficijentima složenosti poslova na korist zaposlenika u svim sustavima javnih službi. Dakle, ova vlada je nastavila sa konzistentnom politikom povećanja plaća kroz osnovicu i dodatke temeljnog kolektivnog ugovora. Dakle, to je politika koju smo zacrtali u početku, sukladno mogućnostima, sukladno prihodovnoj strani proračuna. Ja ću još jednom ponoviti, u dosadašnjem mandatu 2+2+2, pa 3+2, pa sad ponovo 2+2+2, to vam je ukupno 18,3%. Dakle, u mandatu ove vlade, državne javne službe, povećanje plaća za 18,3% sa listopadom 2020. godine. Ono što mi je žao je da smo do ovoga kompromisa došli kroz, kako ste vi rekli, industrijske akcije, koje se popularno nazivaju štrajk. Štrajk u obrazovanju nije baš bilo koji štrajk, on podrazumijeva djecu, on podrazumijeva roditelje, podrazumijeva velik broj ljudi kojima ta vrsta štrajka doslovno remeti svakodnevni život. S obzirom da smo mi vlada koja je do sada sa svim ovim što sam nabrojao pokazala da smo susretljiva vlada i za dijalog i za rješavanje problema, bilo bi jednostavnije da toga nije bilo, ali što je bilo, bilo je. Ono što je sada najvažnije da su djeca od utorka u školi,